Lijepi pozdrav svima. Danas ću vam pokazati kako si sami možete izmasirati šaku. Masaža šake ima mnoge dobrobiti, može smanjiti bolove u ruci, pomaže kod tjeskobe, pridonosi jačanju stiska, a i odličan je način za opuštanje prije spavanja. Pokreti su jednostavni i uz malo vježbe možete sami sebi pružiti odličnu masažu šake. Lagano počinjemo prilagođavajući pritisak, polako izvlačeći jedan po jedan prst. Prilagodimo pritisak koliko nam odgovara. Polako, dugački i nježni pokreti. Masiramo korijen palca. Zatim masiramo korijen kaži prsta i izvlačimo polako prema van. Sredinu šake lagano prema van. Obuhvatimo sve prste. Zatim cijelu šaku punim dlanom. Između prstiju dugačke i lagano pokreti nekoliko puta. Potom kružnim pokretima, goljencima, izvlačimo prema van i masiramo korijen nokta. Kružnim pokretima. Lagano na sljedeći prst i korijen nokta. Sredinu šake, srednji prst prema van. I korijen malog prsta. Opet punim dlanom, dugački pokret preko cijele šake. Lagane pokrete obuhvatimo sve prste i između prsta. Dosvijetlimo svaki mišić. Ponovno kružni pokreti preko cijelog dlana. Pazimo na pritisak cijelo vrijeme da nije prečvrsto, a opet da nije prenježno. Okrenimo šaku, iz prednje strane dugački pokret izvlačimo prema van. Masiramo korijen palca između, te potom korijen nokta. I dobro izvučemo van. Idemo na sljedeći prst, istim postupkom. Pa srednji prst, dobro zglobove izmasiramo. Ponovimo postupak na sljedećem prstu. I mali prst. Cijelim dlanom, dugačkim pokretima pređemo preko cijele šake. Polako. Ponovimo nekoliko puta. Po limfnim kanalima, limfnim jastučićima, dobro izvučemo prema van. Vratimo se na korijen palca, pa ponovimo cijeli dlan. Opet svaki zglobić izmasiramo. Od malog prsta, pa svaki prst. Do palca. I opet ponovimo dugačke pokrete cijelim dlanom. Nekoliko puta. I između prsti. Kružnim pokretima goljencima. Okrenimo šaku s dlanom prema gore. Zatim ponovno cijelim dlanom dobro izvučemo između prsti. Kružnim pokretima masiramo metakarpalni kanal.
laganim pritiskom ako je bolno u smjeru katetera. Izvučemo lagano prema van. Prođemo cijeli dlan, goljencima prema van, paziti na pritisak. I za kraj još nekoliko puta laganim pokretima punim dlanom. I sa druge strane. I to bi bilo.